Zastave jučer je uručio zamjenik župana Osječko-baranjske županije Željko Kraljičak, koji je tom prigodom naglasio važnost lovstva za županiju, a posebno za razvoj lovnog turizma. Lovni savez županije nedavno je proglašen i najbolje organiziranim u Hrvatskoj. Ove godine Osječko-baranjska županija iz proračuna izdvojila 265 tisuća kuna za 92 zastave u 6 lovnih ureda, a lovni ured Našice posljednji je u kojem su podijeljene zastave.